Moj sinče je bio to je duša od čovjeka. S njim sam se najviše privatno družila i bila kod njih i spavala i u Beogradu i u Loznici, kao da sam u svojoj kući. A s Miletom sam recimo volila pričati viceve koje su malo masnije, a Sinčo nije. Bilo ga sramota. Nije on nikad psovo, nije govorio bezobrazne neke riječi. Dok s Miletom ja mi Saraevski žarbon ide tu ko jedan, ali Sinčo mi kaže, dobro je luda, kako si žena luda. A srce mu i duša ko čitav svijet. I njega sam najviše volila, stvarno. Ne zato što njega više nema, nego jesam njega najviše voljela. I dan danas, prosto kad govorim o prošlosti da sam ga voljela, isto ko da ga ne volim više, volim ga, uvijek ću ga voljeti. To je prava matušica, poštena, koja voli sve oko sebe, sve će ti dati. Taman kad ne bi on imao, on bi ti dao. Takva je duša, moja dušica bila, moj Sinče, ljubi ga sejka. Kada me neko pita za Južni vjetar, odjedanput mi ispred očiju čitav film. Tu ljepotu za tih 10 godina koliko smo svi bili skupa, kasnije tamo lamo, ali dok smo bili, baš smo bili kao porodica. Kada su bile te velike turneje, to je druženje nezaboravno, toga nema stvarno, to ne može više biti nikako. Mislili smo jedno na drugo, pratili kako je posjeta bila, išli u prodavnice gdje su naše kasete, pa smo se interesirali kako ide prodaja Sinana, Dragane, Mileta, svi.